Muslimanske postrojbe nedavno izvršile još jedan od inače preko 20 zločina u srednjoj Bosni. Sa prvim ljudima središnje Bosne, pukovnikom Darijom Kordićem i pukovnikom Tihomirom Vlaškićem, obilazimo prve crte. Inače, ovdje uvijek i svatko na prvoj crti. Ovdje se inače ne puca mnogo. Municija se štedi, puca se tek onda kada se sigurno pogađa. Zato je slika rata ovdje mnogo drugačija. Tu smo sada došli, dakle, na prvu crtu obrane Hrvatske Republike Herceg Bosne u Buhnim kućama, gdje se ovdje, dakle, nalaze muslimanske postrojbe desno od nas na 50 metara, čak i manje 30, a ovdje je taj pravac Krušiški, Sofa i Crno Drce, gdje je 1700 metara u magli sljedeći muslimanski položaj. Dakle, tu je najuža Hrvatska Republika Herceg Bosna u Vlašinskoj dolini i tu je taj strateški cilj muslimanskih snaga da presjeku Vlašinsku dolinu i time naprave dvije hrvatske enklave, jednu gusovačku, jednu viteško-novotravničku. Međutim, tu su hrvatski branitelji da to onemoguće i ovdje su svi oni momci koji najviše vrijede u Vlašinskoj dolini da spriječe to. Bog živjel. Kako je to se? Pa, relativno mirno u odnosu na ove dane prethodne. Jeste li sauzeli sve ove kuće u Buhinom selu ili? Pa ima kuća koje možemo uzeti, trebamo napraviti pripremu još samo i neće biti problema. Evo vidite, ovdje ispred nas, to je još taj dio kuća muslimanski koje moramo, koje su pod njihovom kontrolom sad, koje trebamo što prije vratiti pod našu kontrolu. Evo, pogledajte kako puta u ovoj bijeloj kući se nalaze muslimanske snage, ali vjerujem da neće tu ostati do dugo. I doista nisu dugo ostale. Postrojbe HVO-a povratile su ranije izgubljene položaje, ne samo ovdje u Buhinom, nego i u Križančevom selu. Mnogo hrvatskih civila izvučeno je, nad kojima su muslimanske postrojbe izvršile neviđen još jedan masakr. Kažem, ove kuće koje sada snimate, ta lijeva izrešeta nova na četiri vode, možete, evo tamo vam je, prva lijevo, ta lijeva kuća jeste izrešetana, zatim ova ovdje preko puta vas desno, preko puta desno gdje su oni naši vojnici, znači to su sve bile kuće koje su u prvom danu njihovog proboja oni uzeli. Onda smo mi ova 3-4 dana kuću po kuću vraćali i sada smo ovdje na ovoj prvoj crti gdje smo i snimili ove kadrove. Znači gdje su ostali muslimani i vidje se naši sljedeći položaj. Znači sad, Kaže, mislim da je ovaj sat ovdje koji je stao jedna simbolika koja pokazuje da je stalo vrijeme Alijinoj vojsci i da nema više napredovanja u Herceg Bosni. Mislim da samo idu dani naših pobjeda. Sve, hvala. Evo vidite ovdje, lijevo od ove bijele kuće, leševe koji leže, čak imate i civila i ženskih leševa koji su ostali tu. Još uvijek nismo u mogućnosti da ih izvučemo. Nalazimo se u reonu Buhnim kuća, ispred nas je Šljivčica, odakle neprijatelj sa oruđima djeluje po Vitezu i po svim dijelovima općine Vitez i dijela Busovači. Pozadi Šljivčice se nalazi Zenca i to je glavni pravac dotora njihovih snaga i odatle vrše pripreme i napadaju na crte obrane Vitezke brigade. U šestoj daske stavili. Te daske su zaštita pri prolazu od kuće do kuće jer ovdje je veoma blizu crta, iznosi od 30 do 50 metara, tako bez ovih paravana se ne može živjeti. I još nam recite koliko još ostalo